Danas smo se ovdje okupili povodom početne konferencije predstavljanja projekta InfoTour, projekt koji je nositelj Pučko otvoreno učilište Osijek zajedno s partnerima RCK ugostiteljsko-turističke škole, inkluzivnu kuću Zvono i Ora Tours. Cilj ovog projekta je poboljšanje pristupa ranjivim skupinama tržištu rada u sektoru turizma i ugostiteljstva. Projekt je vrijednosti 2 milijuna 316 tisuća kuna i 100% iznosu je financiran iz sredstava Europske unije. Pripremili smo, evo kao što smo rekli, edukacije, te Soft Skill Akademiju i Školu digitalnih kompetencija i oni će zapravo, mi pripremamo, radimo cijeli kurikulum tih nastavnih programa za koordinatore koje sam spomenuo, a Pučko otvoreno učilište, ovo je drugi projekt gdje smo mi nositelji. Na prvom Life Lab smo radili već sa ranjivim skupinama, sa osobama s poremećajem spektra autizma, tako da definitivno smo kao ustanova koja je osnivač grad Osijek prepoznali svoju ulogu u društvu, gdje mi zapravo kroz europski novac osiguravamo ranjivim skupinama mogućnost obrazovanja, poticanje cjeloživotnog učenja, otvaranje nekih novih prilika i mislim da se tu sad lagano uz još jedan projekt gdje smo partneri, gdje su također ranjive skupine ugrožene, zauzimamo neku svoju poziciju i smatramo da je to put kojim mi trebamo zapravo ići. Još jednom lijepo pozdrav svima, meni je danas drago sudjelovati na ovoj početnoj hvale vrijednoj konferenciji. Kao što svi znamo, osobe sa invaliditetom imaju problema na tržištu rada ponekad i mislim da je ovo izuzetno dobra stvar. Upravo iz tog razloga, bespovratna sredstva, većinom europska sredstva, jedan dio sredstava iz državnog proračuna gdje će se 110 osoba s invaliditetom moći zaposliti u ugostiteljstvu i turizmu. Mislim da je hvale vrijedno. Grad Osijek također čini sve što može po tom pitanju. Naime, u gradskom proračunu osigurali smo 500 tisuća kuna gdje osobama s invaliditetom, gdje osobe s invaliditetom imaju besplatan prijevoz našim specijalnim kombi vozilom. Također sve slijepe, slabovidne i gluhe osobe imaju besplatan gradski prijevoz našim GPP-om. S perspektive našeg ureda, ovaj projekt je iznimno značajan jer prema pritužbama koje zaprimamo i temeljem komunikacije koju imamo svakodan s osobama s invaliditetom, stručnjacima i poslodavcima, jasno je kako i dalje, nažalost, postoje brojne prepreke koje osobama s invaliditetom otežavaju položaj na tržištu rada, prepreke koje otežavaju pronalazak posla, zaposlenje i zadržavanje radnog mjesta. Dakle, mi Ranić iz inkluzivne kuće Zvono, mi smo u projektu partneri, zahvalni smo na ljudima koji provode projekt i drugim partnerima što su nas prepoznali kao organizaciju koja bi mogla dati značajan doprinos ovom projektu. Mi smo posebno zainteresirani za to da se u sve aktivnosti i u sve društvene procese uključuju osobe s invaliditetom, osobe s intelektualnim teškoćama, pronalazimo načine da ih što više uključimo u procese zapošljavanja, a čini nam se da je baš ovo područje, gospodarstveno područje turizma i ugostiteljstva, neko područje gdje bi oni mogli ostvariti sve svoje potencijale. Će ustanova, škola, kazališta, muzeja, sam sretan da sam danas ovdje, kao što sam rekao na početku, čestitam svim partnerima koji su sudjelovali u ovom projektu i želim nam svima sreću u nadi da će što više ovakvih projekata biti u budućnosti. Hvala vam. Mi smo iznimno ponosni što sudjelujemo na ovom projektu s obzirom da obrazujemo učenike i kroz redovnu školu i obrazovanje odraslih,